Nikola je malo stariji ove godine, pa će on malo sjest. Imamo jedno mali, kratki program, pa će onda Nikola podijeliti darove svoj djeci. A može? Jer se slažete s tim? Nikola, aj ti malo odmori. Hvala što sam došao. A gdje ti darovi? A tu si? A dobro, dobro. Evo, u gradskom parku se skupilo. Dajte jedan pljesak za preko 1000 ljudi. Ima tu i kuhanog vina. Ima tu. Ovako prije nego što krenemo s programom, ovdje lijevo na ova dva štanda imate toplu čokoladu, kuhano vino i topli čaj. A ovdje desno imate mandarina. Imate 12 listnih kalendara, pa jednolistnih kalendara, krunica ako želite kupiti, možete, sve je blagoslovljeno, tako da ne morate donositi ponovo. Da, sam i još nešto ima, ako uspijete pojest, svaka vam čast, 860 kroasana, čokoladni i topli. To se možete tamo poslužiti, isto, a sada pozdravljam ovdje, folklorno društvo Otočac, dječija skupina, imaju neko zanimljivo ime. Čerišnica, e dobro. Pa pozdrav našoj Veri Dasović i djeci. Oni će nam sada zapijati svoju lijepu pjesmu. Pa i pozdravim jednim dobrim i velikim pjesmom. Ajmo da pijemo. Pa nije valjda da ovo Otočac može. Ja mislim da može jače. Ajmo jače. Evo vidim, gdje su malo dobro. Nikola spava, probućao mi njega. Uz jednu našu poznatu, sad ćemo malo pučevišnice staviti naprijed, stavite.